krenuo sam od Puhači i Glazbala i onda ću završiti s njima, sa gajdama. Dakle, u ruci držim gajde koje su slavonske gajde. U Hrvatskoj postoji različite vrste gajdi. To je dakle glazbalo koje se sastoji od puhaljke u koju se upuhuje zrak ili ovisno o krajevima u novije vrijeme se počela upotrebljavati pod utjecajem Mađarske i ovih nekih sjevernih zemalja od ozgor, se počela upotrebljavati laktača, svojevrsno pomagalo kojim se upuhuje zrak umjesto ustima, ali ovo je recimo onaj najjednostavniji način kako je to sve i započelo. Zatim gajde imaju prebiraljku na kojoj se nalaze isto osnovni tonovi i sad o gajdama možemo dalje onda pričati samo na osnovi toga dosta. Slavonske gajde, općenito hrvatske gajde, imaju pisak, dakle ovo je pisak koji je izrađen od trske, koji je zapravo sa jednostrukim udarnim jezičkom, dok recimo škotske gajde, pa makedonske gajde, bugarske gajde imaju dvostruki udarni jezičak i to ih razlikuje. E, ali sad i u Hrvatskoj također postoje razlike između slavonskih, baranjskih i ostalih gajda, odnosno mihova, kako se zove nekim drugim krajevima. Slavonske gajde najčešće imaju ovaj rog ovako napravljen dolje, dok recimo baranjske imaju samo u produžetku obični rog koji može biti od neke životinje. Rog dakle može biti od životinje, a može biti i drveni kao što je u ovom primjeru i on se ukrašava onako kako si je to htio majstor sam koji je to radio. Dakle, ovo su dvoglasne gajde i svirale su se u Slavoniji i u Baranji najčešće. Onda postoji nešto što se zove dude i one su zapravo možda još i starije, arhaičnije od gajdi, jer dude nemaju drvenu prebiraljku kao što je ova, nego umjesto drvene prebiraljke imaju ovdje ovako dvije diplice postavljene usporedno, što zapravo dokazuje da je to jedna recimo ranija izrada, jer im je taj materijal bio prije dostupan. I dude se sviraju kod nas samo u Bilogori. I još jedna karakteristika tih duda je to što dude mogu biti četveroglasne i peteroglasne, za razliku od gajdi koje mogu biti dvoglasne ili troglasne. Ovo su dakle dvoglasne gajde ako gledamo samo prebiranje. Međutim, radi se o troglasnim gajdama, zato što imaju ovu dugačku cijev koja se zove bordun i to ona cijelo vrijeme ispušta jedan duboki temeljni ton koji prati cijelu svirku i to su dakle slavonske gajde. Ovaj materijal od kojeg su one napravljene, to je štavljena kozija mješina i ona zapravo treba cijelo vrijeme nekako imati održavanu nekakvu vlagu. A to se radi na način da se svira svaki dan, jer ako se osuši onda ne valja, ako je previše mokra isto ne valja, tako da treba zbilja svaki dan malo svirati te gajde kako ona ne bi istronila i što duže izdržala i ona tako može izdržati i preko 20-30 godina i više ako se dobro čuva i ako je na zraku, ako je prozračno. Ja sam gajde, to vam sad moram priznati, učio svirati tek nedavno, ali evo demonstrirat ću vam ono nešto malo što sam naučio. Odsvirat ću vam stvar koju sam svirao na koncertu, to je gajdaško kolo.